lige za prvaka Bosne i Hercegovine i ujedno derbi prvog kola protiv fudbalskog kluba Sarajevo sutra ovdje na Pecari u 18 sati. Kao što je najavljeno, tim povodom će vam se obratiti naš trener Goran Sablić. Trener, evo, krenut ćemo prvo s ambicijama Širokog Brijega u Ligi za prvaka. Hvala, dobar dan svima. Naše ambicije se znaju već odavno. Znači izlazak u Europu, prije svega, osigurati to moguće prvo među prve tri ekipe. Naravno, može se dogoditi u slučaju da idu i četiri prve momčadi iz ovoga dijela prvenstva. Što reći, sutra nam dolazi Sarajevo, opet derbi. Utakmica opet nova za sebe, koja će tražiti puno energije, puno koncentracije, jer znamo da je Sarajevo uvijek neugodan protivnik za nas. Što se tiče samog kadra, imamo nekoliko problema, nedostajeće nam Bilobrk, nedostajeće nam Luka Menalo, Stipo Marković, treba vidjeti kako je stanje sa Perkovićem, sa Čorukom, iako on treba biti u redu. Od ranije već nemamo Čabraju, međutim svi ostali su zdravi i spremni, tako da želim da čekamo taj početak Ligi za prvaka. Dobro, vi ste rekli ono, ajmo reći uopće nam priču da je izlazak u Evropu, međutim, tu se potrebno spominje naslov prvaka. S obzirom na ova zadnja dva realno kiksa u posljednja dva kola prvog dijela natjecanja, sada Široki Brijeg ostaje 8 bodova. Hoće li to biti moguće nadoknaditi ovih 10 kola Lige za prvaka? Pogledajte, sve je moguće. Pogledajte i prvi dio prvenstva, vidjeli se da smo u jednom trenutku dosta zastajali za vodećima, pa smo na kraju sustigli bodovno taj razmak. Mi idemo gledati utakmicu po utakmicu. Sutra nam dolazi direktni konkurent za Europu. Ispred njega trenutno imamo 2 boda. I to je ono što nas trenutno interesira. Znači, pokušati dati sve od sebe i pokušati pobijediti sutra. A za borbe, za pozicije, ja vjerujem da ovih 10 kola, s obzirom na kvalitet svih momčadi, da će tu biti dosta rezultata promjenjivih u svih momčadi, pa tako i u nas. Naravno da zavisi, kad je u pitanju naša momčad, puno utjecaja imaju i uvjeti u kojima igramo posljednje vrijeme. Tako i posljednja dva kola nije alibi, ali jednostavno nismo napravili taj rezultatski učinak koji smo priželjkivali. Međutim, dosta toga je utjecao i sami teren gdje mi ne možemo razviti potpunosti našu igru. Tako da, ja se nadam da će sutra već biti bolje i da ćemo odigrati nakon kako mi možemo i u tom slučaju lokalizirati u dobru igru. U redu, spomenuli ste probleme s igračkim kadrom, međutim, slični problem uče i momčad fudbalskog kluba Sarajevo, pogotovo u zadnjoj liniji, a poznato je kako će zbog suspenzije biti bez prvog trenera Kostupa Mosemića na klupi. Koliko to može utjecati na samu ekipu Sarajevo, odnosno može to biti neka prednost Širokog Brijega u sutrašnjoj utakmici? No, ne vjerujem. Derbi su utakmice kad ne treba pretjerano motivirati svoje igrače. Probleme koje imamo jedni i drugi, ja vjerujem i ostale momčad koliko pratim, jednostavno to je plod uvjeta kojima treniramo, igramo, jer trenirate na umjetnoj travi, izađete u situaciju da blato do zglobova, gdje ogromna potrošnja, gdje vjerojatnost povrede je daleko veće nego u normalnim uvjetima. I naravno to treba pregrnuti s naše strane. To su sve uglavnom bile mehaničke povrede. Tako da jednostavno i taj neki fart nisu uglavnom na svojom strani. Jednostavno te imala sreće. Pogledamo igrače. Te rame, te udarac glavom, te ranije Čabraja. Matić ima problema već dugo
nismo ni jednom trenutku bili kompletni 100%, međutim u ovom prilaznom roku smo napravili određene poteze, imamo određenu širinu. I ovi igrači svi su jednom tjedan fizički u sve boljem stanju, tako da ja vjerujem da će mi sutra biti ok. Što se tiče ostalih informacija prije vaših pitanja vezano za samu utakmicu, dakle, cijena ulaznice je 5 konvertibilnih maraka, prodaju se u pretprodaji danas i sutra od 10 do 15 sati u našem službenom fan shopu, koji će biti od ponedjeljka otvoren svaki radni dan, pa evo to je jedna informacija za vas. Novinare radit će od 11 do 17 sati svaki dan od ponedjeljka. Sada, gospodo, pitanja su na vašoj strani. Kako že, zadnje ovaj dva kiksa, jesu utjecao na momčad, na stanje momčad i psihološkom karakteru, će li biti teško vratiti da ovaj derbi, općenite kako je stanje, ali to utjecao na njih negativno ili... Pa gledajte, sigurno da nije ugodno. Kada izgubite utakmicu u Bijeljini, ovdje odigrate i praktički u zadnju minutu dobijete gol i ostanete neriješeno. Međutim, život ide dalje, nemamo i vremena kad žalit za tim. Jedino što radimo, to je dobra analiza. Tražim momaka da podignu glavu, jer nas čeka 10 teških utakmica, još 30 bodova u igri. I jednostavno to sastanje bio novom nekad. I na lošijom nekakvom igri uspijete dobiti 3 boda, a nekad možete biti i bolji, a ne uspijete kapitalizirati to. Tako da smatram da za sutrašnju utakmicu ne bi trebalo biti problema. Iako i ne smije nas zavarati, ako ćemo se vratiti nekoliko kola natrag i utakmicu prvu sa Sarajevom, svaka utakmica je za sebe i definitivno bez puno uloga trkačkog, agresivnosti, koncentracije i to je ono minimum što će nam trebati za pobjede proti Sarajeva. Naravno, sve ove taktičke zamisli da je ispoštivano. Ne samo iz razloga što je Sarajevo jako kvalitetna ekipa, iako i oni imaju problema u nekakvom rezultatskom smislu. Međutim, poranjeno, to su derbi i treba zadržati hladnu glavu. Svjesni smo šta nam ta utakmica znači bodovno, pogotovo zato što igramo sa direktnim konkurentom. Ja se vjerujem, evo, s podršku naših navijača, svih gledatelja, da ćemo mi sutra ostvariti ono što svi priželjkivamo. Koliko je ozbiljna ozljeda Menala i kako je moguće posljedice može imati na to ove naredne utakmice, s obzirom će izbivati? Doktori su prepisali mi 7 dana odmora, tako da sigurno ovaj bliži period ne možemo računati na njega. Domagoj Marušić, mladi junior, bio je s vama na pripremnoj utakmicama u gore u Istri. U juniorima se pokazao jučer dosta dobar, sudjelovao je u 3 pogotka. Trenutno ga ne vidimo na utakmicama s vama, seniorima. Kakvi su planovi s njim za buduće? Planovi su ti kakvi već jesu odavno zacrtani. Znači, poveden je na pripreme 2000. godište, ulazni junior odličnog potencijala, a priča i nekakav pritisak. Ako se na to misli, sastavu za seniore je prerano za toga dečaka. Što fizički, što taktički, on je na dobrom putu se dobro razvija, zato sam ga uzeo sa sobom. I, međutim, on je budućnost, tako bude, pametno se razvija, bude ulagao sebe i naravno kluba, budu razmišljali na pravi način, što ja smatram da jesmo, ne samo s njih, nego i s ostalima, ali ne u bližnom budućnosti, jednostavno. Pravi rano u ovom trenutku, za Domagoja ga je Marušića, u bilo kojem aspektu gledamo, za prvom učinu. Evo kako riješiti ove kadrovske probleme naprijed, dakle, umjesto mene u prvom redu, odnosno kako popraviti realizaciju, zapravo, evo, vi ste i sami naglasili na prošlu utakmicu, bilo je zbilja dovoljno izglednih ili kada je jedna ušla, vjerojatno drukčije
danas razmišljali, pričali o to je tako i evo, a jeste li razmišljali možda o Vrataru i ostaje isto? Pa za sad, gledajte, imamo mi opcije, imamo naprijed i Bagarića i Barabana i Beku, imamo Wagnera i Urića, pa i Lončara možemo koristiti lijevo. Ako možete malo vratiti se korak unatrag pa vidjeti, naša igra ne ovisi o pojedincu. Naša igra ovisi o kolektivnoj igri, o našoj formaciji, o našoj ideji, koja, gledajući samo naše igrače koji zabivaju, vidi se da je to raznovrsno i da u nas jednostavno nema, osim sad Luke Menala, igrača koji prebaciva tu cifru od znamenkasta. Tako da, ukoliko mi ponovimo našu igru i budemo igrali na tragu onih prezentacija koje mi objektivno možemo, sasvim je sve jedno i mi dolazimo u šanse, to je ono najvažnije. Naravno da nisam sretan kad na utakmici poput grupe ne zadimo pet šansi, da se dogodi to što se dogodi. Iako nas to ne amnestira netakvih individualnih grešaka i postavki u obrambenom dijelu. Što se tiče Vrtara, sada ostaje Bandić na gol. Jedan i drugi su mladi vratari, nešto iskusniji Krešo i u komunikaciji stranog vratara dužili smo se da trenutno